Nema smanjenja nezaposlenosti bez industrializacije, a hrvatska industrija davne 1938. godine bila jača nego danas. Svim mladim ljudima nužno je osigurati jednake uvjete za zapošljavanje, gdje nema podjele na jednake i jednakije, rekao je to zamjenik predsjednice HSP-a dr. Ante Starčević Radoslav Galić, te dodao kako bez rada nema uspjeha, ali bez reda nema rada. Treba istaknuti programe koji će povećavati zaposlenost, koji će ne samo obnoviti staru industriju, nego i stvoriti uvjete da se nove moderne industrije koje primjenjuju razne računarske programe, aplikacije za računala, za mobitele i da se na toj bazi stvara nova radna mjesta, a jasno da to ne možemo bez mladih. I HDZ i SDP imali su priliku pokazati što znaju, ali nisu opravdali povjerenje hrvatskih birača. Stoga glavni tajnik HSP-a dr. Ante Starčević Pero Ćorić vjeruje da građani neće ponovno nasjesti na neutemeljena obećanja. Manje je bitno hrvatskim biračima da li je Jure Radić ministar, pa Radimir Čačić uzima novce, pa Radimir Čačić je ministar, a Jure Radić uzima novce. Tako dakle i jedna i druga opcija, kako god ih sad mi nazivali kukuriku, kokoda, kuku nama i već kakvih već imena ima, oni jedni rade drugima u korist, imaju potpuno svejedno ko će biti na vlasti. U interesu je hrvatskih birača da dođe jedna politička opcija koja će biti korektiv. HSP dr. Ante Starčević najavio je da će na izbore pod pravaškim kišobranom izaći sa Hrvatskom čistom strankom prava i političkim pokretom Hrast. Uvjereni su da će građani prepoznati njihovu vrijednost te da će upravo oni biti korektiv buduće vlasti.